Nakon dvogodišnje procedure, vlada Županije Središnja Bosna u Travniku je usvojila prijedlog izmjena i dopuna prostornog plana Županije za razdoblje 2005-2025. godina. Kako je kazano, jedan je to od najznačajnijih dokumenata za Županiju, a nakon njegovog usvajanja u Saboru omogućit će se nove investicije. Sigurno od najznačajnijih dokumenata za Srednjobosanski kanton, lična karta Srednjobosanskog kantona, pokazatelj svih budućih tokova kada je u pitanju privreda, razvoj kantona i nešto što sigurno otvara velike investicije. U ovom periodu bili smo u zastoju kod izdavanja određenih dozvola kada su u pitanju vjetroparkovi Vlašić i kada su u pitanju drugi obnovljivi izvori energije u onim dijelovima gdje ništa nije sporno, ali čekajući ovaj dokument reći ću da smo izgubili sigurno dosta vremena. Na terenu je bilo već potrebe da se taj dio izmijeni i nakon, ja mislim, da dvije godine su u procedure ove izmjene dopune, došlo je do određenog kompromisa i mislim da je on, evo, uz ove nekakve dvije manje korekcije ovdje na vladi, da će to biti tekst koji će biti usvojen na Saboru i samim tim osigurati određene investicije, osigurati zahvate u prostoru koji će osigurati bolji život ljudima ovdje. Kad su u pitanju male hidrocentrale, ministar Šečibović kaže kako je situacija jasna. Koncesije koje postoje, mini hidrocentrale koji su u nekim završnim fazama, vjerovatno će se dovesti do kraja. Kada su u pitanju nove koncesije, novi mini hidrocentrale, toga neće biti, tu se priča završava. Stavovi lokalnih zajednica su jasni, općinska vijeća su podržala. Ovo stav federacije je jasan, tako da mi sigurno nećemo ići u tu priču oko novih koncesija vezano za mini hidrocentralu. Vlada Županije Središnja Bosna je na današnjoj sjednici raspodijelila i znatna financijska sredstva za nekoliko oblasti. Omogućeno je to i zahvaljujući potpori županijama s federalne razine, zbog kojeg su ostvareni prihodi u proračunu veći od planiranih. Raspodijeljena su značajna sredstva i u oblasti prostornog uređenja, znači za infrastrukturne projekte, u oblasti vodoprivrede, iz oblasti okoliša, športa, kulture. U svakom slučaju negdje blizu 5 milijuna, također u oblasti gospodarstva, znači na ovoj sjednici doneseno je, raspodijeljeno je blizu 5 milijuna maraka proračunskih sredstava. Nikad veća sredstva nisu bila usmjerena i prema projektima kulture i sporta, kaže resorni ministar Bojan Domić. Mi smo završili proceduru izbora po javnom pozivu, znači kad je pitanju izdvajanja za kulturu i sport. Mislim da je to možda, da kažem, rekordno izdvajanje po tom javnom pozivu. Negdje sigurno i zajedno možda oko 1,5 milijuna maraka smo izdvojili za potrebe, evo, kulture i športa ovog kantona. Tomić kaže kako će ovo biti jedno zadovoljstvo za udruge koje se bave kulturom i njeguju kulturnu baštinu, kao i sportske kolektive u Županiji Središnja Bosna.